baš prije godinu dana se desio razoran zagrebački potres koji je pred sve nas kao grad stavio dosta velike izazove kojima ćemo se baviti još neko vrijeme. Taj potres je napravio ogromnu materijalnu štetu koja je otprilike 60% cijelog proračuna Republike Hrvatske. Isto tako, nažalost, 15-godišnja djevojčica je izgubila život za vrijeme zagrebačkog potresa. Godinu dana je prošlo, a da se ništa još nije realno dogodilo što se tiče obnove nakon potresa. Znači, mi evo smo saznali isto tako da nemamo niti jedno rješenje o obnovi koje je došlo u fond i prema kojem se počelo na neki način djelovati. Ključna institucija, odnosno trebala bi biti ključna institucija, je Fond za obnovu, koji, iako smo mi to tražili, nema javne ovlasti. Zato što nema javne ovlasti, ne može donositi nikakve odluke vezane za obnovu, nego sve to mora ići preko Ministarstva graditeljstva.